Dobrodošli natrag na Get By putovanja. U današnjem videu vodimo vas na putovanje kroz Marine, odnosno sunčani grad Split. Jeste li se ikada pitali gdje su snimali bitku između sinova Harpije i Neokaljanih? Ostanite s nama i saznajte u našem opsežnom videobilasku svih lokacija iz serije Game of Thrones u Splitu. Prvo, krenimo kroz možda najljepša vrata Dioklecijanove palače, Zlatna vrata. Ako pažljivo pogledate, pronaći ćete mjesto gdje su objesili Targaryenovu zastavu u prvoj epizodi 5. sezone. Također, ovo su vrata kroz koja je prošao Dario s Neokaljanima i Majstorom. Ako ste se pitali kojom ulicom je nastavio, to je upravo ova, prikladno nazvana ulica kraj Zlatnih vrata. Sljedeća na redu nam je Papalićeva ulica, nekoliko metara niz glavnu ulicu Cardo, pa zatim lijevo. Ovo je mjesto gdje su građani Marina pokrenuli pobunu protiv Majstora. Ulica izgleda gotovo isto kao u seriji, a lako je možete prepoznati po luku u pozadini. Također, ovu ulicu ponovno vidimo u prvoj epizodi 5. sezone, kada Barristan Selmy uočava sinove Harpije. Kad se nađete u Papalićevoj ulici, odmah ćete uočiti prekrasno ukrašeni gotički portal Velike Papalićeve palače. U seriji ju možete vidjeti samo sa strane, jer je naglasak na poruci na zidu koja glasi "Ubijte majstore". Sad kad smo obišli prve 3 lokacije, nastavljamo niz glavnu ulicu i dolazimo do Peristila. Na dnu ćete ugledati veliko stepenište koje vodi u Dioklecijanove podrume. Nakon što prođete kamene stepenice, hodajte ravno sve dok ne stignete do ulaza u iskopane dijelove Dioklecijanovih podruma. Za ovaj dio palače trebat će vam ulaznica koju možete kupiti tu na licu mjesta. Da biste stigli do Vomitoriuma i Trikliniuma, morat ćete proći kroz podrumske dvorane. Ovdje su snimane mnoge scene u kojima su sinovi Harpije ubijali pučane. Ako nemate dovoljno vremena za posjetiti podrumske dvorane Dioklecijanove palače, ovu lokaciju možete vidjeti odozgo jer nije potpuno zakopana. Sve što trebate učiniti je proći pored mauzoleja s Peristila i pratiti usku ulicu. Još jedna lokacija koju možete posjetiti besplatno i ujedno naša posljednja lokacija u ovom videu je veličanstveni vestibul. Do njega lako možete doći s Peristila penjući s ovim malim stepenicama. U ovoj veličanstvenoj građevini snimljena je scena borbe kopljima između sinova Harpije i nepokorenih. Prije nego što se rastanemo, želimo vam dati mali uvid u naše sljedeće videe. Jeste li znali da možete posjetiti dodatnih 5 lokacija snimanja Igre prijestolja, i to samo nekoliko kilometara izvan Splita? Evo koje su to lokacije. Tvrđava Klis. Smještena samo 15 km od Splita, tvrđava Klis odigrala je značajnu ulogu u prikazivanju grada Marina. U seriji možete vidjeti ovu poznatu tvrđavu kada Daenerys ubija gospodare. Kamenolom Lavčević. U 4. sezoni Igre prijestolja, kamenolom se pojavljuje tijekom Daenerysina govora u kojem obećava oslobađanje ljudi iz ropstva nakon dolaska u Marine s vojskom nepokorenih. Antoničin mlin. Nekoliko minuta od kamenoloma Lavčević nalazi se potok gdje su se Missandei i oslobođene ropkinje kupale. Kaštel Gomilica. Otprilike 12 km od Splita leži Kaštel Gomilica, koji se koristio kao ribarska luka u Bravosu. Stari grad Trogir. Trogir, 27 km udaljen od Splita, prikazuje trgovačku luku u Karthu, gdje je Warlock zarobio Daenerysine zmajeve. Za više informacija o ovim lokacijama pratite nas jer ćemo vam dati sve savjete i trikove koje trebate znati. Ako ste uživali u ovom videu, ostavite like i pretplatite se na naš kanal kako ne biste propustili ostale videe o lokacijama iz serije Igra prijestolja. Ostavite komentar ispod sa svojim dojmovima ili bilo kojim pitanjima koja imate. Vidimo se u našem sljedećem videu.